Lijepi pozdrav, ja sam Bruno Hranić, načelnik općine Vidovec iz Hrvatske. Ujedno sam i član odbora regija te izvjestitelj odbora regija o mišljenju o upravljanju energetskom unijom i čistom energijom. Pa u mojem mišljenju postavili smo si glavna tri cilja i tu smo stavili posebni naglasak, to je energetska efikasnost, zatim globalno vodstvo obnovljivim izvorima energije i pošteni uvjeti za potrošače. To je ono što je najvažnije istaknuti, također mogu istaknuti tu višerazinsko upravljanje gdje smo stavili naglasak na to s obzirom da gradovi i općine moraju biti uključeni u procese upravljanja energetskom unijom i energetskom politikom, te smo dali preporuku Europskoj komisiji da uputi nacionalnim vladama preporuku da uključi sve lokalne i regionalne vlasti u taj proces. Pa lokalne i regionalne vlasti zapravo su najbitnije u provođenju energetske politike i upravljanju energetskom unijom. One su već i same pokazale sa nekoliko svojih akcija i angažmana na području cijele Europe da su daleko ispred nacionalnih država i mogu biti dobar primjer i nacionalnim državama. Jedan dobar primjer od tih aktivnosti je također i sporazum gradonačelnika gdje lokalne i regionalne vlasti zajedno rade na ublažavanju klimatskih promjena. Pa evo, za moju općinu Vidovec također je bitno da evo dobimo kao lokalna vlast mogućnost da možemo upravljati energetskom politikom na području svoje općine. Pa mi smo, evo, kao što sam i prije rekao, dobar primjer već i nacionalne vlasti, jer radimo puno na ublažavanju klimatskih promjena, uvođenju novih tehnologija, energetskoj efikasnosti. Proveli smo niz projekata gdje smo kroz energetsku učinkovitost javnih i privatnih zgrada i privatnih i obiteljskih kuća proveli te projekte. Također ono što je bitno, provodimo i uštedu energije kroz uvođenje LED rasvjete na području naše općine u vrijednosti preko 2 milijuna kuna. Izmijenit ćemo 600 rasvjetnih tijela, zamijeniti ih sa LED rasvjetom. Ujedno ćemo uštediti na energiji, a i smanjiti utjecaj, štetni utjecaj CO2.